Novo formirana je kompanija Montenegro Shorex, čija se djelatnost odnosi na organizovanje izletničkih aranžmana za potrebe turista sa brodova na kružnim putovanjima koji pristaju u Kotorsku luku, uveliko se priprema za nastupajuću turističku sezonu. Iako se prvi kruzeri očekuju u aprilu, ova kotorska kompanija, prema riječima Željka Sarića, predstavnika većinskog vlasnika, sve pripremne aktivnosti završava već u martu. Iako je Montenegro Shorex nova firma osnovna prije par mjeseci, već je u velikom poslu i već je praktički dogotovila i čeka početak sezone. Nastavlja se zajedno u suradnji sa Kotor Openturom firmom koja već 2 godine uspješno radi na Kotoru. Zajednička firma je Montenegro Shorex sa Lukom i Kotor Openturom i španjolskom tvornicom autobusa Ajac. I sad je osnovan taj Montenegro Shorex da bi plasirao ponudu izleta sa otvorenim autobusima na području Kotora i ovog dijela Boke Kotorske. I htio bih reći da ti otvoreni autobusi su već redovna ponuda u svim gradovima Europe i svijeta, mogu reći, koji se bave turizmom, i vrlo sam sretan što će Kotor imati već od ove nastupajuće sezone 6 takvih autobusa na raspolaganju, što ga dovodi u nekih 5-6 gradova na Mediteranu po broju takvih specijalnih vrsta autobusa, to su ti autobusi bez krovova. Montenegro Shorex dobiva u vlasništvo sad negdje u martu 2 autobusa na 2 kata, koji će imati kapacitet negdje 120 i nešto mjesta, i zajedno sa ova 4 autobusa koji su u vlasništvu Kotor Openturo, pošto je to zajednička firma, znači svih 6 će raditi na istom poslu. Sarić vjeruje da će kruzing kompanije iskazati interes za njihovu ponudu koja će, naglašava, značajno doprinijeti unapređenju turističke privrede Kotora i Crne Gore. Sigurno će biti Kotor u ovoj ponudi, kažem, to je malo specifičan povod da ti otvoreni autobusi, nema ih puno na Jadranu, sa oba dvije strane Jadrana ćemo sigurno biti najjači, a kažem, na cijelom Mediteranu među 5-6 destinacija po broju autobusa će biti Kotor od ovog ljeta. Samim tim i Crna Gora. Sami tim Crna Gora, normalno, pa to je to. Nećemo mi se zadržati samo u Kotoru i novom dijelu Boke, ićemo mi prema ostalim dijelima Crne Gore koji se mogu s tim autobusima dohvatiti, i namjera nam je da već onog sljedećeg ljeta to još proširimo i negdje 10-12 autobusa nam je cilj za 2-3 godine imati ovdje u Kotoru, to je onda stvarno u europskim razmjerima jedna vrlo ozbiljna turistička ponuda. Uvećanje cijene boravka autobusa u području graničnog prelaza u Kotorskoj luci po Sariću ne može da se odrazi na isplativost poslovnih aktivnosti. Ne mogu puno o tome govoriti jer, kažem, prošle godine Kotor Openturo nije radio, nije ulazio u luku, tako da nemamo usporedbu, ali nekako politika je, ono što se mora platiti, mora se platiti. Da li je to 10 eura što sam čuo da je bio ili 50, to se ukalkulira u cijenu i to se, tu nema uticaja. Ne možemo mi smo ti korisnici tih usluga koja košta toliko. Ako želimo koristiti, platit ćemo i toliko i točka. Ne bi o tome puno htio, jer kažem, nemam puno uviđaja u to. Kažem, jedino to, što se mora, mora se. Svidjelo se to nekom ili ne. Po dolasku dvospratnih otvorenih autobusa u Kotor, Montenegro Shorex planira organizovanje prezentacije na kojoj će biti predstavljena i cjelokupna ponuda za nastupajuću turističku sezonu.